Kad je prošle godine otkriveno naselje pod morem, pravi mali grad uz planetarno poznati otok Ljubavi, bila je to arheološka senzacija stara 2500 godina. Ove godine znanstveni dokazi kažu kako je naselje starije čak još 1000 godina, iz doba prije Liburna, razdoblje o kojem se jako malo zna. Sasvim slučajno upravo su zračne snimke otkrile da se pod morem nešto krije i to prilično veliko, na maloj dubini od tek 3,5 metra. Na 1500 četvornih metara površine smjestilo se, otkrivaju arheolozi, prapovijesno naselje i luka, te očuvalo do današnjih dana. Dakle, riječ je o srednjem brončanom razdoblju o kojemu, kada je u pitanju sjeverna Dalmacija, jako se malo zna. Dakle, ovaj lokalitet zagrljen velikim plavetilom pruža goleme mogućnosti za rasvjetljavanje tog mračnog osječka prapovijesti. Mračnog jer o Antici i Liburnima zna se dosta, a o njihovim prethodnicima skoro pa ništa. Tko su bili stanovnici Pašmanskog kanala, arheolozi tek trebaju otkriti. Znači, ti brončane dobni slojevi su netaknuti, znači nisu kontaminirani sa nekakvim kasnijim, recentnijim naseljima, nalazima i tako dalje. Eto, to je najvažnije kod njega i važno je što je lokalitet, naselje je napravljeno na plaži, znači gdje je bila konstantna vlažnost, tako da je očuvana drvena konstrukcija, znači svih tih elemenata samog naselja. Drveni piloni analizom C14 otkrili su starost naselja. Na 30 četvornih metara pod morem otkriveno ih je 50, a to je tek početak istraživanja. Do otprilike metra su u pijesku pravilno raspoređeni, te su tvorili određenu građevinsku konstrukciju. Jesu li na njima bile prapovijesne kućice sojenice ili su tadašnji arhitekti drugačije osmislili naselje, tek se treba utvrditi. Oni su služili prije svega za proširivanje obale. Znači oni su zabijani u prvotnu plažu i nakon toga su nasipano, prostor između njih je nasipan sa krupnim kamenjem. Prapovijesnih nalaza je zaista puno. Najviše keramike, zdjela i šalica kojima su se služili u svakodnevnom životu. Odlično je, dakle super je prilika, pristupačno je na maloj dubini i zanimljivo je zapravo da na tako maloj dubini imamo nešto tako lijepo za vidjeti, očuvano i staro. Otprilike 3,5 metra dubine. Tako da je najvjerojatnije to originalna površina tog doba bila. A nakon toga se samo naslagalo materijala i pijeska i svega i uspjelo prekriti i sačuvati samo nalazište. U podmorju je pronađena najstarija koštica masline na ovom području Dalmacije, koja je rasla prije 3,5 tisućljeća. Otkrili smo i puno bioarheoloških nalaza, kostiju domaćih životinja, što svjedoči o stočarstvu populacije koja je ovdje živjela. Stočarstvo, maslinarstvo mali su dio mozaika koji tek treba složiti i osvijetliti život prapovijesnog čovjeka u Dalmaciji, koji su gradu Pašmanskom kanalu izgradili na plaži na prostoru izmjene plime i oseke.